svjedočimo spaljivanju milijardi doza takozvanih cijepiva protiv covid diljem svijeta koje nitko ne želi. Spaljuju se milijarde eura poreznih obveznika koje nitko ništa nije pitao. Nitko nije pitao ništa ni na zastupnike koje su građani izabrali da štitimo njihove zdravlje i njihovu imovinu. Bilo bi bolje da smo odmah svi spalili sve cijepivo i spasili brojne živote i zdravlje građana. Ugovaranje kupnje 4,6 milijardi doza za 360 milijuna punoljetnih građana Europske unije provedeno je u potpunoj magli i tajnosti pretpuno skrivenih SMS poruka, što ukazuje na zasigurno najveću korupcijsku aferu u povijesti Europske unije. Radi se u ugovoru teškom 71 milijardu eura koji je sklopljen zatvorenih očiju između von der Leyen i Burle, glavnog direktora Pfizera, a Pfizer je, kao što svi znamo, već osuđivan u Sjedinu američkim državama radi korupcije. Hvala.